U snježnoj idili Zagorskih brega održana je svečana premijera i promocija spota Vužgi jednu luč, ženskog vokalnog ansambla Fiola iz Gornje Stubice. Unatoč vremenskim neprilikama na premijeru su stigli brojni posjetitelji i obožavatelji kajkavskih popevki, a cijeli program vodila je Maja-Lena Lopatni sa Anitom Šalec pod budnim okom Majke Mije Begović. Cijelu večer začinile su fiole uz a cappella izvedbu brojnih pjesama, a uz njih u spotu sudjeluju i glumci Filip Juričić i Marija Borić, koji su otkrili kako je došlo do suradnje i kako je proteklo snimanje. Ja njih slušam od kad su se one oformile zapravo i susrećemo se tak često. Kad me je Mario nazvali i rekel da snima spot za Vužgi, nije stigal niti reći do kraja, ja sam rekla može, nema problema. Pa zapravo vrlo opušteno, mislim od Filipa i mene su tražili jasne zadatke, ja sam, mislim to smo napravili koliko god je bilo u našoj moći i u okvirima naših sposobnosti, tako da eto, naš mali doprinos. Pogledajte neke od komentara i cjelokupnu promociju. Ali mislim da je večer bila eto i bez gostiju lijepa. Lijepa i što više čarobna. Fiole su uvijek lijepe, uvijek su kvalitetne, jako drage cure, jako dobro pjevaju. Ovaj događaj u prekrasnom ambijentu Malog dvorca u Gornjoj Stubici zasigurno će se još dugo pamtiti i prepričavati.